Poštovani predstavnici hrvatskih udruga u Njemačkoj, svećenici Hrvatske katoličke misije, predsjednici Hrvatskog svjetskog kongresa, hrvatski gospodarstvenici, generalne konzule, honorarni konzul, poštovani dragi moji sunarodnjaci, Hrvatice i Hrvati, puno vam hvala na vašem dolasku. Znam da ste prevalili puno kilometara, ali kako je meni zapravo teško ići od jednoga do drugoga, ja nekako sam dozvolio sebi da vas pozovem, jer želim se s vama susresti. Želim da znate da postoji hrvatski veleposlanik, da ne postoji nekakav imaginarni. Želim se susreti s vama, jer ja jesam i formalni predstavnik, ali sam i predstavnik svih Hrvata. Tako da hvala vam na tom dolasku, tu ste me počastili, mene i moje suradnike i moju obitelj. Moja supruga nije tu u Zagrebu i drugo od dvoje djece, ali je sin tu i njegova djevojka, tako da su mi došli, evo, mene malo ohrabriti ovdje. Dozvolite mi da pozdravim ovdje i posebnog gosta, saborskog zastupnika, gospodina Davora Ivu Stiera, koji je i moj kolega, i prijatelj, i bivši ministar vanjskih i europskih poslova, zajedno smo radili, ali čovjek koji je rođen isto tako u inozemstvu, u useljeništvu, sa dužim korijenima nego što ste možda ovdje vi. Pa tako je da je njegov dolazak u Republiku Hrvatsku u onim presudnim godinama, 90. godinama na početku hrvatske obrane bio, dakle, znakovit i mi smo jako ponosni da imamo mlade ljude koji su u to vrijeme prepoznali Hrvatsku kao svoju domovinu, domovinu svojih predaka, očeva i dakle kao svoju domovinu. Dragi Davore, Ivo, hvala ti. Isto tako i hvala dragom Vinku Savnji, predsjedniku Hrvatskog svjetskog kongresa, što je isto tako došao čak i Švicarske. Državno i političko vodstvo Republike Hrvatske povjerilo mi je časnu dužnost i veliku odgovornost predstavljati našu prelijepu domovinu u Saveznoj Republici Njemačkoj. Jako formalno zastupam Republiku Hrvatsku, ja imam dvije domovine, budući da sam rođen u Bosni i Hercegovini. Ustavna obveza državnih tijela Republike Hrvatske jest zastupati interese svih Hrvata i hrvatskih građana, tako da sam ponosan upravo na tu činjenicu što mogu biti veleposlanik i svih Hrvata koji žive u ovoj najvažnijoj i najmoćnijoj europskoj državi, koja nam je, eto, i vama i meni dala gostoprimstvo. Iako sam običan i jednostavan čovjek koji voli svoju zemlju, ipak imam iskustvo i potrebno znanje za obavljanje ove važne dužnosti, budući da sam se kao izvorni hrvatski diplomat 1991. godine školovao i obučio diplomatskim zanatom u zastupanju interesa Republike Hrvatske. Ovaj posao volim i predan sam, jer imam ljubavi, emociju koja je pokretač svih ideja i planova, bez obzira na prepreke koje su nužno i vazda prepreke i stoje na putu. No za časne ciljeve niti jedna prepreka nije prepreka. Jedna od najljepših pozitivnih emocija, ako ne i najljepša, jest ljubav prema domovini. To potvrđuju naši poginuli hrvatski branitelji, koji su vlastite živote utkali u temelje slobode i neovisne Hrvatske države, a hrvatski branitelji i prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman moji su uzor i duhovni pokretač moga života, a i povratka u Hrvatsku u 91. godine. Hrvatski branitelji, od običnih vojnika do generala, radije su birali časnu smrt nego sramotno ropstvo. Od pamtivijeka je Hrvat časno ginuo za svoj dom, jer je čeznuo za slobodom, a primjer hrabrosti je Nikola Šubi Zrinski i njegovi vojnici, čija je opsada i bitka poznata u cijeloj Europi. Upravo sam jučer dobio jednu poruku jednog mađarskog prijatelja na mađarskom, koji je se sjetio, usporedio neke paralele u zadnje vrijeme, pa smo se sjetili, evocirali
560. obljetnice koja je bila 7. rujna u Sigetvaru prošle godine, kada je bila i naša predsjednica i mađarski predsjednik. I kada je mađarski predsjednik rekao po prvi put, znači kada se i znanost i politika složila kako je Nikola Šubić Zrinski bio hrabar, častan Hrvat, a Mađar dovoljno, što je zapravo jedinstveni sociopolitički fenomen u Europi, da postoji dakle dva naroda koja je njegov istog junaka i o tome nema dvojbe. Znači, dupli identitet je rijetko zapravo u europskom kontekstu. Kada govorimo o Hrvatima u Njemačkoj, slobodne procjene idu do brojke 500.000, netko kaže manje, netko više. To je uistinu veliki broj. Mnogi Njemci kažu Herbošalte i Kroatni zajed Lutfernetz. On zi krvim ljubi zajed da zi azov, da zi vertreten das schönste Land der Welt. Ja, ich bin damit einzustanden. Also, meni je jako drago ako su se Hrvati ovdje nastanili iz znatne želje. Budući da nam članstvo u EU omogućuje slobodno kretanje i da kako izboru koje ćemo zemlje članici EU živjeti. No nije dobro ako su Hrvati ovdje došli uslijed gospodarskih i socijalnih razloga, odnosno budući da im je ovdje bolje. Na nama je urediti državu kako bi Hrvati ostajali doma, imali posao, odgajali i školovali djecu. Hrvatskoj svakako nije u interesu raseljavati se i gubiti biološko nasljeđe. Naša obveza također zaštita ustavnih prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Aktivno sudjelujem u razgovorima s njemačkim partnerima, ističući pravo konstitutivnosti i ravnopravnosti Hrvata s druga dva naroda, budući da Republika Hrvatska temeljem Dejtonskog sporazuma ima privilegirani status kada je u pitanju Bosne i Hercegovine. S druge strane, sasvim je opravdano da svaki čovjek po prirodi stvari reflektira na zadovoljstvo i svoje mjesto u životu, odnosno vlastiti okoliš u kojem će biti dovoljno i domaće. Ovdje u Njemačkoj, Hrvatsko veleposlanstvo u Berlinu i 5 generalnih konzulata širom Njemačke vaš je dom. To su vaše male filijale ili isturene Hrvatske u kojima se dobro došli i u kojima želim da se osjećate udomaćeno. Mi smo vaši hrvatski diplomatski predstavnici, u službi smo Republike Hrvatske i svi njenih građana. Nikada nećemo praviti razliku, niti se propitivati. Nije nam važno jeste li član ove ili one udruge, odnosno političke stranke, ako sve što radite, to činite u hrvatskom interesu i imate vlastito zadovoljstvo. Neka svatko radi što misli da je dobro. A meni je to dužnost i obveza. Jer ja sam službenik, dakle, vodim državne poslove, vi radite svoje poslove. U ova skoro dva mjeseca, koliko sam u Njemačkoj, osvjedočio sam se kako je hrvatska zajednica vrlo dinamična i aktivna, ne samo ovdje u Berlinu, gdje imam tu privilegiju biti, a je tu i oko 15.000 Hrvata i vrlo su aktivni, nego sam već obišao, bio sam i u Frankfurtu, Mainzu, već malo, tako zvamo, na terenu. I tako ću i dalje nastojati obilaziti Njemačku cijelu. Ali da kako je bilateralni odnosi, idemo s Njemcima vidjeti kako ćemo, to su naši partneri i tako, to je zapravo ovog trenutka meni prioritet. Jer ja sam tek ovdje mjesec i pol dana i moji su posjete antrici bez uke. Hrvati u Njemačkoj, dakle ja vam zapravo tu želim stvarno čestitati i pozdraviti vaš rad u cijelosti, jer meni je poznat jer ja ga pratim. Povijesno ga pratimo 90. godina. Ja sam dolazio u Njemačku i imao sam i kao diplomat i odnose i sa Bavarskom, posebno te zemlje Bavarska i Baden-Württemberg kroz mješovite komisije. Hrvati su, dakle, pozdravimo sve vaše inicijative koje toleriraju rad drugih i koje ne isključuju djelovanje ostalih, bilo da su to udruge ili sami pojedinci. Hrvati u Njemačkoj su istaknuti primjer savjesnih i odgovornih ljudi, poštovanih u njemačkom društvu, vrlo istaknuti priznati intelektualci, radnici, na svakom području, bez razlike. Mi smo na to ponosni. Odličan primjer isto i nagrada grada Frankfurta hrvatskog novinara gospodinu Stipi Puđi, gdje sam sad informiran od grada Frankfurta, dakle grad Frankfurt je meni
Iako je to nagrada ne samo za njega, zapravo osobno, zapravo je priznanje svim Hrvatima u Njemačkoj. Snaga i stabilnost naše države i nas Hrvata u sjedinjeništvu funkcija je upravo tih usklađenih javnih, zajedničkih i pojedinačnih interesa koji traži međusobno poštovanje i poštovanje, poštivanje i uvažavanje. Tako bi naime trebalo biti, ako je po ljudskoj prirodi i Božjem zakonu. U meni ćete, osim veleposlanika, imati prijatelja, poštovatelja i zagovaratelja vaših ideja. S druge strane, ja vam nipošto ne želim dati obećanja koje neću moći ispuniti, ali vam želim uvjeriti kako ću se žarkom, snagom, znanja i volje, ljubavi i ustrajnosti zalagati za afirmativnu dostojnost hrvatskih vanjsko-političkih interesa u Njemačkoj i sukladno tome primjerno dostojanstvo svih Hrvata i Hrvatske. Neki dan sam u jednim novinama pročitao izjavu nekog njemačkog političara, možda i političarke. Tam se izjava svidjela po vrlo jasnoj poruci, nije važno koji je političar, ali poruka je važna. Ich will, dass sich in nächsten 4 Jahren jeder Vogel, jede Biene, jeder Schmetterling weiß, dass wir uns für sie einsetzen werden. Da kako ova rečenica jasno oslikava programsku angažiranost i aktivni pravac djelovanja koje i ja želim stvarniti. Što bi veliki hrvatski pjesnik Petar Preradović prenio u stihu, a ja vatrom žarke snage do zadnjeg arbitričnog dana, list Hrvatske, lite drage i slavna su debla grana. Siguran sam da ću, uz vašu podršku i razumijevanje, uspjeti u ovoj časnoj diplomatskoj misiji. Mutig an eine Aufgabe herangehen. Na kraju se želim zahvaliti svojim suradnicima. Možda sam bio jako, ovih dana smo bili zapravo svi jako zaposleni, koji su ovo sve pripremili, osobito kolegici Ivani Kranošić, koja se je dosta naradila oko adresa, mailova i poziva. Ja bih volio isto da vi ostavite svoje mailove kako biste bili dostupni, kako bismo, ako vi želite, mi želimo s vama komunicirati, želimo biti otvoreni, pa pomozite nama da mi dođemo nekako do vas, rado, ako želite. A također i moja Sanja, Boris i Željko, ne znam jeste primijetili na ulazu, oni su me iznenadili, ja to nisam znao i ja im skidam kapu, oni su na berlinskoj kiši prošlu subotu su se puno namočili rezanjem i unašanjem bora iz našega vrta. To je jedan visoki bor, 8,5 metara visok. Kazali su, šefe, ako možda nemamo najljepšu zgradu veleposlanstva, ono sigurno je da od svih 190 veleposlanstava u Berlinu imamo najljepši bor i božićne jaslice. Dakle, ovaj bor je zapravo vama u čast, a vama u čast to je neki način dar vama koji ste došli, dar vama, a vi ste zapravo dar nam. Tako da sutrašnja prva svijeća došašća je zapravo zahvaljujući današnjem danu vama. Tako da, evo, puno vam hvala i želim vama i vašim obiteljima sretne, blagoslovne, božićne blagdane, a u 2008. da svi nastavimo da nam bude još bolje i da nam bude dobro. Večeras će malo tu jedan bor na dragi, jedan pijanist kojeg smo otkrili, jer smo imali puno tu razmišljanja oko kulturnog programa, pa je bilo zadnjih isto, nažalost, otkazivanja, ali ja sam naučio u životu uvijek imati plan B, nema iznenađenja, tako da je borna, to ne znači da borna da si ti bio druga varijanta, ali bit ćeš ti prva hvalati, tako da, evo, borna, hvala ti puno. Sada mi dopustite, doista, ja sam vrlo počašen dolaskom kolege i prijatelja Davora Stiera, naš ugledni saborski zastupnik, jedan, ja bih rekao, odgojen, mene je frapiralo i znatilo zapravo to poznavanje hrvatske povijesti, ja sam bio kadrovik i sad Davor je mladi čovjek i sad to mene je iznenadio nevjerojatno koje je to znanje ima taj čovjek, pa mi trebamo u Hrvatskoj takve ljude. I onda je Davor i nije, dakle, nije bilo slučajno da Davor je bio i ministar, bio je član Europskog parlamenta, hrvatski član Europskog parlamenta i ja sam uvijek isticao, ja sam stariji već
i tako dalje, nego dragovoljno planim svijet ostaje, tako da, Davor, ja jako cijelim tvoju razboritost, način na koji ti zamišljaš Hrvatsku, na koji način na koji ti pridonosiš boljitku Hrvatske, pa volio bi te kao eto, zastupnika, hrvatskog zastupnika i si izabran s glasovima hrvatskih građana, da se isto tako obratiš večerašnjim našim studijama. Hvala ti puno i hvala na pozivu. Lijepi pozdrav svim našim Hrvatima u Berlinu, diljem Njemačke, Švicarske, njemačkim prijateljima, svima vama dobrovečer. Evo, meni je izuzetno drago što sam u prosincu ponovo u Berlinu, jer što imamo prilike sada se susret ovdje u veleposlanstvu, što je novi veleposlanik htio i ovom prigodom otvoriti vrata Hrvatskog veleposlanstva svima vama, ne samo za ovaj božićni domjenak, nego i simbolički za rad u njegovom mandatu. Mislim da je to izuzetno važna poruka. Zbog toga što je vaša uloga u Njemačkoj izuzetno važna, zbog toga što su naši bilateralni odnosi s Njemačkom presudni i za ono što će biti budućnost i razvoj Hrvatske u ovom razdoblju koji je pred nama, koji će biti izazovan i gdje nam to partnerstvo s Njemačkom koje traži, ja ću reći jednu obnovu, biti itekako potrebno. Dolazak jednog od naših najboljih diplomata, stoga u Berlin, nije slučajni odabir, nego svjesna odluka Hrvatskog državnog vodstva i predsjednice i premijere. I meni je drago što sam i u tome sudjelovao još kao ministar vanjskih poslova, jer prebitno nam je imati čovjeka, profesionalca, domoljuba u glavnom gradu države koja ima tako važnu vodeću ulogu u Europi. I ako si mogu priuštiti to, da vas i ovdje i ovom prilikom zamolim za punu potporu u tome radu, na isti način na koji i veleposlanik i otvore za suradnju sa svima vama, kao što je rekao, bez obzira na pripadnost ovoj ili onoj udruzi, političkoj opciji, bez obzira na naše političke preferencije, ono što je danas bitno i potrebnije, možda više nego ikada od trenutka proglašenja Republike Hrvatske kao neovisne države i obranite države, jest jedinstvo svih Hrvatica i Hrvata. Jer vremena koja dolaze jesu izazovna. Imali smo 29. studenog. Za mene je taj datum u argentinskoj našoj iseljeničkoj, hrvatskoj iseljeničkoj zajednici uvijek bio obilježen kao jedan crni dan. A nažalost u suvremenoj povijesti ostaće i obilježen u tim negativnim tonovima. To je činjenica. Poruku koju je i svima nama, a pogotovo nama u politici, poslao general Kraljev. Kod mene prvenstveno traži manje riječi, a više rada. Spomenuo je veleposlanik Zrinskog, bilo je u domovini i nekih drugih usporedbi iz junačkih, ali isto tako i istovremeno i tragičnih trenutaka
naše povijesti. Međutim, ako ostanemo samo s tom slikom, ta slika je nepotpuna. Zbog toga što prolazimo danas kroz neke latitude koje su sigurno izazovne. Ali za razliku od drugih vremena, kada je hrvatskom narodu bilo izuzetno teško, danas imamo jednu bitnu, presudno bitnu razliku, a to je da hrvatski narod ima svoju neovisnu državu. Međutim, tu razliku moramo sad iskoristiti i puno više nego do sad moramo se početi svi mi ponašati državnički i ponašati kod država u svakom segmentu. I naglašavam ponašati zbog toga što mislim da je to ta poruka. Manje govoriti, manje lamentirati, a više doista poduzeti i raditi. Svako na svom polju, a sasvim sigurno mi u svijetu politike i najodgovorniji za to. Evo, pred nama sutra počinje jadransko vrijeme i to jest jedna nova nada za vjernike pogotovo. Znači, dolazak malog Isusa, dolazak jedne nove nade, jednog novog početka koji nam otvara jednu novu perspektivu. Kao što sam ispomenuo da nam treba obnova našeg partnerstva s Njemačkom, jer će nam to biti potrebno da se možemo uspješno nositi sa svim izazovima koji su pred nama, i onim političkim, i onim ekonomskim. Isto tako nam treba i obnoviti, ako hoćete, onu vjeru u naše ideale. Sad ne govorim, naravno, iz vjerničkog aspekta, ali ako hoćete i za one koji su vjernici, i ta dimenzija postoji. I ja sam siguran da će i dolazak, evo, Božića probuditi u nama dvije stvari. Jedno je ono što sam rekao, jednu novu nadu, novi početak, jedan novi elan, da obnovimo vjeru u te ideale, uključujući ideal koji je vodio naše branitelje kad su obranili slobodu Hrvatske. A drugi je poruka koju smo dobili u Božiću od samoga Boga koji se utjelovljuje i onda se ne rodi u nikakvoj palači, nego u štanici. Dakle, poruka da ako želimo nešto veliko učiniti, ako želimo drugima doista služiti i služiti dobro, općem dobru, da moramo to učiniti ne na način da ćemo sebe hvaliti i staviti u prvi plan, nego doista druge, da moramo u tome biti skromni. I u skromnosti je ta veličina. Mislim da je ta poruka, ponavljam, prvenstveno za nas koji smo u svijetu politike potrebna. Nekada samo pričamo o tome što smo obećali, što smo radili, a ne vidimo zapravo ono što je doista ljudima potrebno i važno. Dakle, promijenimo tu perspektivu. U tom smislu želio bih samo, evo, i s moje strane reći da su i vrata Hrvatskoga sabora i preko Hrvatskoga sabora i drugih hrvatskih državnih institucija da su otvorena. Kao saborski zastupnik kod svakoga od vas, naravno, vidim ne samo sunarodnjaka nego i prijatelja. Imate doista mogućnost danas i preko e-maila ili vašim dolaskom u Hrvatsku možemo se naći i na način na koji ja mogu otvoriti vrata drugih institucija, vrlo rado to učiniti, ali isto tako i drugi kolege u Saboru. Jer je vaš doprinos itekako važan i potreban. Evo, u tom smislu još jednom bih se želio zahvaliti za sve ono što činite, za sve ono što ćete i sada učiniti u suradnju
sa veleposlanstva Republike Hrvatske u Berlinu. Svima vama želim stoga sretne i blagoslovljene Božićne blagodati. Hvala. A sada evo tu je domaće vino, ja mislim da je domaće, možda čak i od mog tate, bijelo vino, ne znam šta su dečki izabili iz skladišta, ali su, zato je, ima hrvatske restorana u Berlinu koliko hoćete, mislim, evo, gospodin Tomić je pripremio tamo domaće, domaće stvari, tako da vas pozivam. Mi smo htjeli, znate, uvijek se od Hrvata traži, ma ne, sad ćemo mi naći nešto pa da mi to platimo, a ne da stalno vas zatražimo, dajte vi nama, ne. Sad ćemo mi se potruditi i pobrinuti da nađemo druge sponzore izvan, ne Hrvatske, nego u Hrvatskoj. Tako da, evo, za vas smo se baš htjeli pripremiti da budemo pravi domaćini i da se ne osramotimo. Tako da, kad iziđete odavle, da možete reći, jer tako mi osjećamo. Dakle, nemamo mi nikakvu zadršku da smo negdje nešto. Bili smo puno srca, imali smo kad smo vas pozivali. A hoće li vi to razumjeti ili ne? Ali ja znam što ja znam, prema tome važan je moj osjećaj, moj osjećaj je bio vrlo pozitivan prema vama. Ali isto tako ja u životu volim raditi, znate, služba je služba, družba je družba.